samo hvalilo podataka. Međutim, ovdje se jasno vidi da apsolutno postoje odvojene kategorije. U stvari, danas se na stranicama Francuske svemirske agencije apsolutno sve može pogledati i svatko sam, jer su oni cijelokupno svoju arhivu tamo prezentirali. Prema tome nema više zapravo ničeg skrivenog i nikakvih tajni. Oni su rekli da je to upravo za istraživače i znanstvenike da mogu biti upoznati s tim podacima koji se očito stereotipno tako prihvaćaju kao da u tome nema ništa. Ali evo, terenski izvještaj gdje, kada, zašto, zbog čega, izvolite sada poslužite se s time, nek svako radi za sebe što hoće od toga. Dobro, sad ćemo ostati još malo u Francuskoj. Naime, svako područje ima svoje legende. To su ljudi koji su udarili temelje ili zadužile generacije koje su došli iza njih. Na svu sreću, ufologija još nije toliko staro područje da njeni pioniri ne bi bili dobrog zdravlja. Stoga upoznajte Jacquesa Valléa. Matematičar, astronom, magistar astrofizike, doktor informatičkih znanosti i pisac znanstvene fantastike. Sve je to 68-godišnji Francuz Jacques Vallée. Ipak, najviše je poznat kao dugogodišnji istraživač NLO-a. Zahvaljujući velikom iskustvu, jedan je od vodećih stručnjaka u tom polju. Godinama je prikupljao baze podataka o NLO-ima na osnovu kojih je izrađivao statističke analize. Posljednjih godina Vallée se povukao sa svjetala pozornice. Rijetko se pojavljuje u javnosti i nevoljko daje intervjue. Dugo sam se držao podalje od te teme, ali nastavio sam s istraživanjima. Nisam se uključivao u većinu javnih rasprava, jer je to iz početnog znanstvenog istraživanja preraslo u proturječne sustave vjerovanja. Teško je baviti se znanošću u takvom okruženju. Još uvijek tražim odgovore. Ne volim brzati sa zaključcima. To je vrlo primamljivo, osobito kad je riječ o ovako intrigantnom i dugovječnom fenomenu. Osjećate se frustrirano i tako dođete u napast da stvorite određeni sustav vjerovanja. Trudio sam se ne činiti to. Nastojim jednostavno slušati očevice i tako učim. Oni su to proživjeli, a ne ja. Na početku svoje karijere Vallée je radio u pariškoj zvjezdarnici. Bilo je to 1961. kada je neobično iskustvo zabilježio cijeli tim astronoma. Taj događaj označit će ključnu prekretnicu u njegovom životu. Po struci sam i astronom. Prvi sam posao dobio u pariškoj zvjezdarnici, gdje nam je zadatak bio praćenje satelita. Bilo je to još u ranim danima svemirskog programa. Svi članovi tima vidjeli su objekt u retrogradnoj putanji. Drugim riječima, kretao se oko Zemlje u smjeru suprotnom od najjednostavnije putanje. Tada još nismo imali dovoljno jaku raketu za lansiranje retrogradnog satelita. Bio je vrlo vještav. Pratili smo ga i izmjerili smo 11 podataka. Bili smo veoma uzbuđeni, no voditelj projekta oduzeo nam je vrpcu i izbrisao je. Upravo me to nagnalo da preispitam cijeli slučaj. Mislio sam da NLO-i zaista postoje, astronomi bi ih sigurno već vidjeli i obavijestili nas. A onda se to dogodilo. Cijeli je tim astronoma vidio nešto neobjašnjivo, a mi smo uništavali podatke. U astronomiji se nikada ne uništavaju podaci, jer možda gledate nešto što se neće ponoviti još 200 godina. 1962. seli se u Sjedinjene Američke Države i nastavlja sa svojim radovima u astronomiji, gdje za NASA radi na prvom mapiranju Marsa. U to vrijeme upoznao i doktora Allena Hyneka, s kojim započinje dugogodišnju suradnju. Hynek je tada bio znanstveni savjetnik u projektu američkog zrakoplovstva Plava knjiga. Projekt se bavio službenim proučavanjem NLO-a. Dr. Hynek bio je veoma inteligentan čovjek, izrazito otvorena uma. Počeo se baviti znanošću jer su ga zanimale granice znanosti. Upravo ga je zbog toga i privukla astronomija. Pokazao sam mu europske podatke o NLO-ima, slučaj po slučaj. Rekao sam mu da taj fenomen sigurno postoji i u SAD-u, ali vjerojatno nije tako dobro dokumentiran, jer se ljudi boje prijaviti takve stvari zrakoplovstvu. Sastavili smo prvi digitalni katalog, sačinjen od 3000 slučajeva. Morate tražiti uzorke, samo tako možete otkriti fenomen. Dr. Hynek mi je dao pristup dosijejima iz Plave knjige. Uspio sam dokazati da je riječ o jednakim uzorcima. Jacques Vallée sudjelovao je i u pripremanju kultnog znanstveno-fantastičnog filma Bliski susreti treće vrste. Lik francuskog istraživača koji se zove François Truffaut zasnovan je upravo na Valléu.
Kad sam se susreo s gospodinom Spielbergom, rekao mi je da razmišlja o tom filmu još od tinejdžerskih godina. Bilo mi je zanimljivo što je pročitao moje knjige. Nekoliko smo puta zajedno ručali. Predložio sam mu da bi bilo još zanimljivije kad NLO-i u filmu ne bi bili izvanzemaljskog porijekla. Naravno, to nije ono što je publika očekivala. Moramo shvatiti da imamo posla s veoma složenim fenomenom. Objekti se pojave nijotkuda, a isto tako i nestanu. U nekim su slučajevima materijalni objekti odjednom postali nevidljivi. Vallée se danas zauzima za transparentno objavljivanje podataka o NLO-ima. Prijašnja tajnost možda je bila opravdana u razdoblju hladnog rata, no danas bi sve informacije trebale biti dostupne u javnoj domeni. Vjerujem da mnoge vlade imaju podatke o NLO-ima koje bi trebali predati znanstvenoj zajednici. Kada sam radio s doktorom Heinekom, znali smo za slučajeve koji nisu bili među spisima. Uvjeren sam da postoje stotine takvih slučajeva. To su uglavnom slučajevi koji uključuju podatke s radara i fotografije. Na takvu sam situaciju naišao i u Brazilu. Francuska je objavila da je skinula oznaku tajnosti sa svojih dokumenata o NLO-ima. Znam za taj projekt. Sudjelovao sam u njemu i vidio te dokumente. To nisu bili tajni spisi. Bili su poput onih iz projekta Plava knjiga. Velika Britanija i Španjolska postupile su jednako. No pitanje je, postoje li i drugi podaci? Što više, ja znam da postoje. Uglavnom je riječ o bliskim susretima i materijalnim dokazima za koje ne znamo kamo su nestali. Takve bi slučajeve znanstvena zajednica trebala vidjeti i oni bi im promijenili mišljenje. Eto, Jacques Vallée spomenuo je Veliku Britaniju, a za našu temu i na ovoj vijestima ona je sasvim prikladno mjesto za nastavak emisije, jer je i jedan događaj iznad neba Velike Britanije, zapravo nebo Velike Britanije, se također našao u vijestima. Isto se je prežvakavao jedno 2-3 tjedna dok nije konačno nestao, to je sudbina svih vijesti. O kojem se slučaju radi i po čemu on tako spektakularan? Da, u travnju ove godine, znači pilot Roy Bower je kod britanskih kanalskih otoka, znači iznad sjevera Francuske u Engleskom kanalu, je tijekom leta iznad otoka Guernseya i Jerseya zamijetio, kako je rekao, ogroman objekt. Opet dolazimo do tih ogromnih dimenzija. Opet po njegovoj procjeni kaže da je bilo oko 1,5 kilometra, negdje oko 1 milju, kako kaže. Kaže da se vrlo neugodno osjećao. Čak u jednom trenu skoro mu je radoznalost prevladala, pa je htio možda se i približiti još bliže, da vidi zaista o čemu se radi, ali kao racionalistički ipak odustao. Međutim, kada je sletio, kako ide priča, ispunio odmah izvještaj za svoju kompaniju, popio malo čaja da se smiri i mediji su nekako došli do toga. I naravno vijest je osvanula na mainstream medijima, a poslije su se doznali podaci da ipak je bila neka detekcija na radaru kod otoka Jerseya. Da li se objekt kretao ili je lebdio? Bio je statičan, kako on kaže. Bila su 2 objekta inače. Čak su 2 zamjećena i još jedan pilot koji isto bio na toj ruti je istu stvar prijavio. I sad se to isto prožvakavalo u medijima kroz razne članke. Onda je stupio francuski pilot Jean Dubois, koji je na neki način, pošto su se opet promicale nekakve moguće hipoteze, stupio u obranu svoga pilota i rekao da mu čestita na tome što je istupio, ali obično piloti ipak ne istupaju oko toga zbog svojih karijera u zrakoplovnim tvrtkama i slično. I da je ovo jedan, rekao bih, kao presedan i da on podržava njega, ali on istu stvar doživio 1994. iznad Pariza. Taj slučaj je korišten i u Kometa studiji, recimo i u Starokovu studiji, od Petera Staroka studija na sveučilištu Stanford, koja je pobila Kondonovo izvješće 1998. godine. Znači, iz Francuske imamo dosta tih podataka, vidimo da se koriste u tome. I na taj način mnogi su to analizirali kao zrakoplovna zajednica je uzvratila udarac medijima. Jer svako neko se kreće na neki način malo u zrakoplovstvu i zrakoplovnoj zajednici zna ipak da je tu jedna drugačija percepcija toga. Jel? Evo, zaboravio sam prije reći da u službenom vodiču od američke civilne avijacije imate u segmentu zračne sigurnosti jedan dio koji kaže u slučaju NLO viđenja možete taj slučaj prijaviti NARCAP. Iako je to, naravno, nije službena vladina organizacija, ali ti slučajevi se ipak pojavljuju, da su jednostavno to htjeli skinuti sa svoga vrata, da ipak postoji neko ko će to zaprimiti. Ali ipak postoji odjeljak koji kaže, ukoliko bi bili ugroženi i ljudi i sredstva, moramo onda ipak prijaviti lokalnoj, znači, policijskoj postrojbi. Kad smo već kod toliko izvještaja i malo prije smo čuli da su francuska agencija, recimo, objavila dokumente, to su napravile i
zapravo službe nekih drugih zemalja, kao što su Italija, Španjolska. Kakvo je, recimo, stanje u Velikoj Britaniji? Postoji li tamo takvo tijelo? Da li se neko time bavi? Da li je možda moguća nekakva opcija skidanja tajnosti iz takvih podataka i sl.? Da, pa u Britaniji postojalo isto tijelo još od 1950. godine, Flying Saucers Working Party, gdje je znanstveni savjetnik za vojsku Henry Tizard to organizirao. Britanija inače se znalo da je dosta kruta, oni dugo nisu imali zakon o slobodi informiranja kao što je to ima SAD. Međutim, u zadnje vrijeme su oni to uveli i dosta dokumenata je zaista objavljeno zahvaljujući tome. Recimo, jedan od najvećih, rekli bismo, ljudi koji je poznat u medijima i koji govori dosta često o britanskim UFO istragama je Nick Pope, sad već bivši djelatnik Ministarstva obrane, koji od 1991. do 1994. radio u odjelu, znači 2A u zgradi Ministarstva obrane u Londonu, u Whitehallu, i koji je imao službenu zadaću da, znači, prima dojave o NLO-ima i da vidi da li utječu na nacionalnu sigurnost Velike Britanije. Kako je išla njegova vlastita evolucija iz početka? Je li vjerovao u njih? Nije? Pa on je imao nekakve običajne predrasude, kao svaki, pretpostavljamo, čovjek koji, recimo, ne pozna dublju materiju, ima iz medija ili iz filmova nekakve stavke o tome, mali zeleni, leteći tanjuri i slično. I oni kad smo ponudili taj posao, jer kaže dosta ljudi u vojnim krugovima i Ministarstvu obrane često mijenja svoje funkcije. Stalno se nešto restrukturira, svako se ide s jednog odjela na drugi. To je bio još jedan u nizu zadaća. Rekao je, dobro, ajde baš da vidimo, malo je probam i to. Međutim, on je imao je pristup tada i arhivama od prije, pa je došao do slučaja u Rendleshamskoj šumi. To je, smatra se, jedan od najznačajnijih slučajeva u ufologiji, neki ga zovu britanski Roswell. 1980. godine, kada u prosincu 3 vojna policajca, vidjeći svjetlo u šumi, su izišla vani izvan baze i vidjela trokutasti objekt koji lebdi usred šume. Policajac je išao oko objekta, zapisivao čak u svoj mali notes, uspio čak i dotaknuti objekt i zapisao je male simbole u svoj notes koje je vidio, potpuno nekakve oznake koje nisu vidjeli nigdje. Totalno su bili... Kao svaki pravi policajac mora zapisati registraciju. Tako je. I onda su se odmakli i onda je odjedanput izletio. 2 dana se stvar ponovila opet. Tada je zamjenik zapovjednika baze Charles Holt izišao opet sa svojom grupom i vidjeli su isto objekt koji ispušta svjetlo sa snopove u šumi. Postoji, znači, ta snimka njegova sa diktafonom kada sa svojom grupom, ophodnjom to pokušava gledati, snima, vidi se strah i u glasu i radio vezu također nisu mogli imati sa bazom, pa jedan vojnik morao stati na pola puta da bi mogao prenositi između. Znači, bilo je nekako metanje radio veze i objekt isto otišao na kraju fantastičnom brzinom. I kada je Pop to vidio, te dokumente, zaključuje, pa evo, ipak ima nekakvih slučajeva koji su ostali dosta čudni. I on je imao naravno i svoju nekakvu transformaciju. U 1993. jedan veliki slučaj kada je isto ogroman trokutasti objekt preletio cijelu Britaniju, cijelu noć, 5 sati je trajalo viđenje. Kaže, kad je došao jutro na posao, bila je totalna ludnica, policajci, vojnici cijeli dan su javljali o tome i na kraju je morao zaključiti nakon mnogobrojnih potvrda da li je nekako tajno oružje, kontrola leta, da li je nešto prijavila nekakav zrakoplov, zaključio da se radi apsolutno nešto neobjašnjivo i toga je preokrenulo. Evo, danas on je jedan od ljudi koji je dosta često drži predavanje u ufologiji i piše o tome. Najnovija knjiga o najstarijoj velikoj priči ufologije zove se Očevici Roswella, jer u Roswellu je doista nešto palo, to nešto ubrzo nestalo bez traga i poslužilo kao dobra školica za sve buduće takve slučajeve kojih je također bilo. No, ovog puta ipak još jedanput, ali u novom ruhu Roswella. Posljednja knjiga u kojoj se opisuje vjerojatno najpoznatiji susret čovjeka s izvanzemaljcima, onaj u Roswellu, izdana je prije 10 godina. Od tada je ta priča, slučajno ili namjerno, pala u drugi plan. Javno se, bez novih dokaza i informacija o slijetanju izvanzemaljaca, ulijenila i vjeruje objašnjenju o meteorološkom balonu. No, nisu baš svi podlegli toj kolektivnoj ljenosti. Tom Carey i Donald Smith su 1998. godine započeli vlastitu istragu, čiji su rezultati objavljeni u knjizi Očevici Roswella. Don i ja smo se 1998. godine upustili u proaktivno istraživanje. To znači da ste na terenu i pregledavate sve što možete, pokušavajući pronaći dodatne svjedoke i, ako je moguće, materijalne dokaze.
Ne sjedite na lovorikama čekajući da vam se nešto stvori u krilu, nadajući se da je iz dobrog izvora. Don i ja nismo davali mišljenja, već su svjedoci pričali priču kako se ona doista zbila, svojim riječima. Upravo je takav stil knjigu učinio vrlo zanimljivom i autentičnom. Nisu ih nazivali izvanzemaljcima. Civili su ih nazivali malenim ljudima. Visoki su od 100 do 120 cm. Tijelo im je krhko, težina oko 18 kg. Važna karakteristika je prevelika glava s blago kosim očima, bez nosa, samo s 2 mala otvora ondje gdje bi se trebao nalaziti nos. Nemaju ni uši. Na njihovim mjestima su 2 mala otvora. Koža je od sivkasto-zelene do sivkasto-ružičaste boje. Smatramo da je boja takva zbog rasvjete ili stupnja raspadanja. Osim toga imamo i nekoliko opisa koje smo dobili od vojnika očevidaca. Pepi Henderson bio je pilot aviona kojim su tijela prebačena u bazu Wright Field. Rekao je da ga podsjećaju na duha Kaspera. Jedan je svjedok opisao da su boje bijeloga praha. Drugi je rekao da mu izgledaju poput bijelih gumenih bića. Jedan od najupečatljivijih dijelova knjige je posmrtno otkrivanje takozvane zapečaćene izjave poručnika Waltera Houta. Zapovjednik baze, pukovnik William Blanchard, diktirao mu je priopćenje za javnost koje je podijelio lokalnim medijima. Potom ga je zamolio da o tome više nikada ništa ne govori. Morali smo osmisliti način kako doći do njegove istinite priče, a da pritom ne prekrši vojni kodeks. Odvjetnik nam je predložio da je to moguće pomoću zapečaćene izjave. Izjava je napisana i potom spremljena kako bi bila objavljena tek nakon njegove smrti. Sada znamo da je čuveno priopćenje za javnost, koje je zrakoplovstvo prvotno objavilo, osmišljeno u Washingtonu. Znamo i da je Walter Hout otišao na jedno od mjesta gdje je letjelica pala. To nam je rečeno. Walter ne zna da sam razgovarao s Lloydom Nelsonom, njegovim kolegom iz Ureda za odnose s javnošću. Razgovarao sam s njim u isto vrijeme kada je Walter pisao zapečaćenu izjavu. Nisu znali jedan za drugog. Njihove se priče poklapaju, a najzanimljiviji je trenutak kad je Walter Hout donio dijelove srušene letjelice i pokazivao ih kolegama. Govori o donošenju materijala u svoj ured. Osim toga kaže da mu je pukovnik Blanchard dozvolio da ide u hangar 84 kako bi vidio predmet jajolika oblika pronađen sjeverno od grada i tijela veličine male djece pokrivena šatorskim platnom. Vidjele su im se glave, ali nije mogao razaznati crte lica. Zaključio je samo da su im glave neproporcionalno veće od ostatka tijela. Po prvi je put priznao da je vidio člana posade te letjelice. Još jednu priču ispričao nam je sin odlikovanog generala Nathana Twininga. Za vrijeme dok je njegov otac bio na čelu zapovjedništva u Wright Fieldu 1947. došlo je do infiltracije. To se dogodilo nekoliko dana nakon pronalaska. Olupina letjelice je uzletjela. To bi mogao biti najveći razlog tajanstvenosti cijelog slučaja. Činjenica da više nemamo dokaz da je letjelica pronađena. Imali smo dokaz u rukama i izgubili smo ga. Što oni sada nakon 60 godina mogu objaviti? Očevici u Roswellu događaja se jasno sjećaju, kao da je bilo jučer. Nakon tolikih godina izazvao bih bilo koga da mi pokaže kako meteorološki balon ili bilo što toliko prozaično može nakon toliko vremena ostati u trajnom sjećanju. Eto, o Roswellu se dosta dugo nije čulo, tamo negdje od sredine 90-ih, dok je, ako se ne varam, američka vojska ničim izazvana izišla sa svojim objašnjenjem o lutkama, koje su zapravo proizvodene dosta nakon događaja u Roswellu. Pa je onda 1997. bila velika 50-godišnjica gdje su se svi fanovi Roswella skupili dolje. Međutim, nakon toga 10 godina nije bilo novih točaka na tom polju. Do, eto, neravno, kad se opet u vijestima se moglo pročitati nekoliko izjava nekih starih aktera, nekih novih. Te vijesti su zapravo možda najnovijeg datum od svih spomenutih u ovoj emisiji. Pa koji su to zapravo novi momenti po pitanju Roswella vrijedni spomena? Pa da, Roswell je onako jedna tema koja mnoge čak rekao bih dosta živcira, jer je toliko već izrecikliran, serije, filmovi. Tako da se tu dosta onako pomiješalo što je, što nije. Evo, samo kratko, do sad je u Roswellu bilo 4 službena objašnjenja.
1947. službeno prvo izvješće da je bio u pitanju pronalazak letećeg diska, pa isto dan promijenjeno da je bilo u pitanju meteorološki balon. Onda zatim 1995. da bio je meteorološki balon, ali tajni meteorološki balon, znači projekt Mogul. I 1997. da ovo što ste rekli, znači da su pronađena tijela padobranca koji su korišteni za trenažne vojne vježbe. I zadnje knjige su se pojavile tako negdje tu 1997. na 50. godišnjicu i nekoliko godina kasnije pojavila se još samo jedna knjiga Karla Floka koja demantira cijeli Roswell i nekako je sad na tome ostalo. Istraživači Tom Kerr i Donald Schmidt su osjećali da je to nekako se dosta ovako isparilo u maglu, pa su htjeli vratiti na nekakav se put sa tim iskazima, očevicima, konkretno što oni kažu, i došli su do nekih novih tu momenata. Recimo ovo što smo čuli, Walter Haut, to je bio časnik za odnose s javnošću koji je dao 1947. tu izjavu da se radilo o letećem disku i smatralo se da je to sve ono o čemu je on i znao maksimalno. Međutim, nekoliko godina prije svoje smrti on je ostavio zapečaćenu izjavu jer je obećao svom zapovjedniku, pukovniku Blanchardu, da nikad neće o tome pričati. Blanchard je preminuo isto u međuvremenu i on je na taj način, želeći ispuniti obećanje prema Blanchardu, rekao da se to može objaviti samo i nakon njegove smrti. Haut je umro 2005. Sada je to objavljeno, sada se vidi da je on znao ipak i više o tome. Priča recimo kako je na sastanku, kako se došlo uopće do letećeg diska, zašto je to objavljeno. Kaže da su tog dana na sastanku 7. srpnja bili general Roger Ramey koji je došao iz Fort Wortha, Jesse Marcel, poznati vojno-obavještajni časnik, i da su, pošto su našli dva mjesta udesa, jedan sa tim famoznim materijalima, termički, mehanički neuništivi, kako kaže izvješće, a bilo je to i drugo, kako se pretpostavlja, sa ostatkom letjelice eventualno tijelima. I onda su odlučili, pošto se već toliko medijski eksponiralo, znalo se da postoji, prvo su objavili da bi skrenuli uopće bilo koga da razmišlja o drugoj lokaciji, da je došlo se u posjed letećeg diska. I onda se isti dan to preokrenulo i na taj način su se stišali, dok su oni mogli, znači, onda u tajnosti izvlačiti sve iz toga što se moglo. Isto još jedna kratka stvar, i sin od bojnika Jesse Marcela, Jesse Marcel Jr. je također objavio još jednu knjigu koja se zove Ostavština Roswella. Naime, njegov otac je u toj konferenciji za Fort Worth 1947. držeći one dijelove meteorološkog balona bio u medijima prikazan kao čovjek koji je zamijenio leteći disk za meteorološki balon. Znači, ušao u povijesti praktički kao totalno nekompetentna osoba. I oni se žele rehabilitirati Marcel ime svoje obitelji i on razlaže sve u detalje kako je do toga došlo, cijelo zataškavanje, želeći vratiti ime svog oca, naravno, na nekakve povijesne blistavije stranice. Stalno se spominju 3 tijela. Ima li dosta očeviraca tih tijela? To varira. 3 tijela, navodno, koja su bila mrtva, ali postoje očevici, znači, koji govore o jednom navodno živom tijelu. U konferenciji Disclosure čak spominju kako su zapucali na njega u panici, ali da je preživio i slično. Da, ima više tih izvješća, međutim ono što se sigurno zna je da su materijali odvezeni u Wright-Patterson bazu u Dayton, Ohio, i koja je dugo vremena vjerojatno služila za uskladištavanje hardvera, kako mnogi analitičari smatraju, a i u ostalom onom poznatom medijskom izvješću 1947. kaže se baš novinar da su materijali se prebacio u Wright Field Dayton na dodatnu analizu. Dobro, vratimo se malo suvremenim medijima. U protekle godinu dana također su se dogodile nekakve zanimljive, značajne rasprave na temu ufologije. Ko su bili njihovi akteri i što su zaključile te rasprave? Da, poznata talk show emisija, neki ga zovu kralj svih talk emisija, Larry King na CNN-u. On ima jedan običaj zanimljiv, svakih nekih godinu, 2 objavi jedan specijal o UFO-ima, recimo. On je bio još je počeo kao radijski voditelj, znao je ponekad obrađivati te teme. I evo, prije nekoliko mjeseci bila je jedna opet velika debata povodom 60. godišnjice Roswella. Tu je bio i James Fox, autor filma Out of the Blue, bio astronaut Buzz Aldrin, tome smo nešto čuli u prilogu, bio je Five Symington, guverner Arizone, koji je još jednom izjavio da, bilo je zaista nešto izvanredno, neobjašnjivo. I Michael Shermer, skeptik. I dobro, u ufološkim krugovima je dosta opisana kao vrlo loše određena emisija, zato što mislim da se negdje u 40 minuta promijenilo 10 gostiju. I svakog se očekivalo da nešto kaže. Ali je debata bila vrlo živopisna i sjećam se jednog kratkog dijela kada je James Fox rekao skeptiku Shermeru, kao, pa ako pretpostavimo da UFO-i postoji da posjećuju zemlju, tko bi prvi morao za to znati? Shermer je rekao, pa zrakoplovstvo valjda. Evo, imamo u našem dokumentarcu Francuska, Amerika, Engleska,
djelatnici iz Rusije, Ministarstva obrane, svi govore o tome da se upravo to i događa. To je ovako jedna bila zanimljiva rasprava. Kako je bila reakcija? Pa čovjek je malo ušutio, ali se dobro, ponovo se poslije vratio i ponovo je bila jedna debata i o Rooseveltu. Jesse Marcel Jr. je isto bio tamo, no su isto govorili, on je govorio o urbanim mitovima, kako se jedna priča toliko puta prepričava, da onda od nekakvih materijala koji su ljudi možda vidjeli, jednostavno to iziđe iz nekakve realnosti, nastane mit. I onda Jesse Marcel Jr. rekao, pa nije, ja znam točno što sam ja vidio. I onda isto malo naslao neki tako. Kakve su ankete bile obično, takve televizijske emisije imaju na kraju ankete ko je pobjedio, ko nije u debati? Da, na Coast to Coast emisija, radio emisija od Art Bella, koju je organizirao, znači, George Norrie, voditelj, to je bio nastavak na neki način Larry Kinga. To je bila debata između Stantona Friedmana, koji je isto bio u Larry Kingu, i Michaela Shermana, jel? Stanton Friedman je inače fizičar koji je autor dosta značajnih knjiga o NLO-ima. Jedan od prvih civilnih Roosevelt istraživača. I ta debata je trajala nekih 2 sata i rezultat glasovanja je bio takav da je Friedman dobio 80%, a Sherman 20%. Baš su ljudi praznovjerni. Ili punovjerni, ne znam kako bi to više nazvao. U svakom slučaju postoji još jedna knjiga, ona se zove NLO i država nacionalne sigurnosti. Doista pravo pitanje jest kakav utjecaj NLO-i imaju na društveno-politička zbivanja u svijetu. Richard Dolan, povjesničar i istraživač, autor je vrlo zanimljive knjige NLO i država nacionalne sigurnosti 1941. do 1973. Knjiga detaljno analizira službene dokumente vojne i obavještajne zajednice SAD-a koji govore o odnosu prema NLO fenomenu. Zbog opsežne materije i autentičnih izvora podataka, to je jedan od najcjenjenijih uradaka u okviru ufološke zajednice. Autor u knjizi iznosi nekoliko vrlo zanimljivih teza do kojih je došao tijekom dugogodišnjeg temeljitog istraživanja. Prva takva teza kaže da politička nestabilnost u pravilu za posljedicu ima curenje NLO podataka. Prema mojim zapažanjima, u zadnjih 30 godina, u doba brzih promjena političkog režima u određenim zemljama, na primjer u Španjolskoj 1975. kad je umro Franco, ili 1976. kad je u Kini umro Mao Tse-tung, ili kad se raspao Sovjetski savez. Svaki od ova 3 slučaja za posljedicu je imao otkrivanje velike količine tajnih podataka o NLO-ima. Mislim da se to dogodilo jer su neki ljudi iskoristili priliku i odlučili u određenoj mjeri liberalizirati situaciju. Rekao bih da smo mi u SAD-u u sličnom položaju. Unutarnja politička situacija prilično je nestabilna. Moguće je da je pred nama ozbiljna kriza, što se odnosi na unutarnju politiku i infrastrukturu. Autor pokušava shvatiti zašto se saznanja o fenomenu NLO-a drže u tako strogoj tajnosti. Teoretski, odavanje takvih informacija može prouzročiti kaotičnu lančanu reakciju. Ne bih želio živjeti u društvu koje se zasniva na velikoj laži, a tajna o NLO-u to svakako jest. S druge strane, zapitajmo se tko je kvalificiran za objavu tih informacija. Vjerojatno predsjednik SAD-a. Zamislimo da predsjednik doista i objavi kako postoje NLO i izvanzemaljci. Ljudi su prvo u nevjerici, no potom prihvate da predsjednik govori istinu. A što je s ljudima koji su svih ovih godina tvrdili kako su ih oteli izvanzemaljci? Odjednom će javnost shvatiti kako se to nekim ljudima uistinu i dogodilo. Biće nam logično pretpostaviti kako izvanzemaljci uistinu otimaju ljude iz njihovih spavaćih soba. Što je s tvrdnjama da vlada skriva tajanstvenu antigravitacijsku tehnologiju i energiju nulte točke? Što ako je uz pomoć te tehnologije moguće proizvesti bombu koja može razoriti čitave gradove? Što će se dogoditi ako je bombu teško držati pod kontrolom? Što tada? Treba li to objaviti? Nisam siguran. Možda nije sigurno takvu tehnologiju povjeriti čitavom svijetu. Što će biti ako otkrijemo da je naš politički sustav toliko korumpiran u posljednjih 50-60 godina da je sav novac uložen u tajanstvena istraživanja kružio Kongresom i njime sada upravljaju privatne korporacije, a ne američka vlada? Mislim da je ovdje upravo o tome riječ. Vrlo je zanimljiva teza o odnosu fenomena NLO-a i svjetskih zaliha nafte.
Na prvi pogled ne postoji nikakva poveznica, no Dolan nudi vrlo intrigantnu teoriju. Promotrimo li potrošnju 1960. i otkrića naftnih bušotina u tom razdoblju, za svaki potrošeni barel nafte otkrivali smo doslovno još 5 do 6 barela. Sad je situacija obrnuta. Za svaki pronađeni barel nafte potrošimo 6 ili više barela. I tako u cijelom svijetu. Kad dođemo do točke da više nećemo moći proizvesti dovoljno nafte kako bismo zadovoljili potražnju, tada ćemo imati ozbiljnu međunarodnu krizu i vodit ćemo ratove zbog nafte. Potpuno sam uvjeren da je, ako ne pronađemo način kako zaobići naftnu krizu, pred nama veliko nestajanje infrastrukture u sljedećem desetljeću. Vjerujem i da postoji rješenje, a ono leži u tehnologiji NLO-a. Kakva god bila ta tajna, ima ljudi koji su s njome upoznati. Richard Dolan uopće ne dvoji u autentičnost prikupljenih podataka objavljenih u svojoj knjizi. Tijekom godina bilo je mnogo pouzdanih izvora koji su odavali službene informacije. Tu je i čuvena priča o Benu Richu, stručnjaku koji je bio na čelu odjela za napredna istraživanja. On je bio voditelj projekta razvoja nevidljivog zrakoplova. Poznajem jednu osobu koja je slušala njegovo predavanje 1993. godine. Nakon predavanja raspravljao je s njim o tehnologiji kojom raspolažemo i koju smatramo vrlo važnom. Jasno je rekao da je ta tehnologija potekla od izvanzemaljaca. I ja sam razgovarao s 3 osobe na visokom položaju. Jedna od njih je svima poznata. To je astronaut Edgar Mitchell. Zatim još 2 pojedinca čiji vam identitet nažalost ne mogu otkriti. Ali oba su na visokim položajima i potvrdili su da su ti programi stvarni. Mnogo sam razgovarao s još jednom visoko pozicioniranom osobom. To je čovjek koji poznaje nekoliko predsjednika i ministara obrane. Čovjek je koji ima iskustva i u obavještajnim službama. Reći ću vam samo da mi je potvrdio postojanje tih odjela. Znanstvenici ondje koriste tehnologiju izvanzemaljaca, a znao je i za najmanje jedno tijelo. Kad javna osoba s tako visokog položaja sjedi 2 metra od vas i kaže vam te informacije, teško joj je ne vjerovati. Ako je ova priča u vama pobudila zanimanje, onda svakako trebate znati da Richard Dolan upravo dovršava posao oko njenog nastavka, nove knjige koja na identičan način prati događanja od 1973. godine do današnjih dana. Pa koliko smo imali prilike čuti, uglavnom se Richard Nolan ima problema sa količinom materijala koji mora izbaciti iz knjige. Ova jedna vrlo tanka knjižica, svega 600-700 strana, je zapravo prva njegova knjiga. Sad radi drugu, koja će se zvati kako? NLO i država nacionalne sigurnosti, dio drugi, ali od 1973. godine do danas. Ova knjiga inače ima nekih 500 stranica. Kaže da se na tome slomio dok je pisao nekoliko godina. A da je dio materijala koji ima sad za ovaj nastavak neusporedivo veći od ovoga. Mislio da će završiti prošle godine, ali jednostavno sad više kaže ne želi odavati datum kad bi to moglo biti, ali ne može procijeniti. Totalno je rastrgan. Uglavnom, ova knjiga pokriva razdoblje od 41. do 73. druga će od 73. do novog doba. I eto, čuli smo opet nizove rečenica poput razgovarali smo s jednim visoko pozicioniranim dužnosnikom, s jednim drugim, pa nam je rekao ovo je ono. Kad smo na tom mutnom i zapravo maglovitom polju ufologije, nikako ne možemo zaobići legendarnu organizaciju Majestic 12, o kojoj se priča o dugi niz godina. Do kakvih su spoznaja i saznanja istraživači NLO došli po pitanju takve jedne već mitološke organizacije za koju se zapravo ne znalo, doista bilo na čelu projekata vezanih uz NLO-e ili je tek nastala kao dio urbane mitologije? Da, pa to su ovako podaci koji su ispod površine ufološke zajednice, ali neki istraživači dijele o tome informacije. Ja sam često u kontaktu sa Grantom Cameronom, poznatim kanadskim ufologom. Uglavnom priča o najeksplicitnijim materijalima koji dovode do nekakvog zaista tijela koji bi moglo biti kao Majestic 12, odnose se na jednu istragu koja je trajala 10 godina. Samo kratko da kažem, 1984. godine je u poštarskom sandučiću finskog producenta Jamie Chandera neko ubacio mikrofilm na kojem se nalaze famozni Majestic 12 dokumenti. Danas ih ima inače stotine stranica i raspravlja se stalno da su autentični. Uglavnom u dokumentu se govori o briefingu za predsjednika Eisenhowera
gdje se iznosi cijela povijest NLO istraživanja i grupacija koja je imala kontrolu reverzibilnog inženjeringa i korištenja cijelog hardvera. Jedan od tih znanstvenika je Vannevar Bush, recimo, koji se spominje u tom dokumentu. I stalno su raspravljali autentične linije. Ali jedna istraga koja je vodila u tom polju, recimo, ide preko Kanade, gdje je Wilbert Smith, jedan djelatnik u Ministarstvu prometa u 50. godinama zatražio sastanak u američkom veleposlanstvu u Washingtonu, da on sam vidi za kanadsku stranu da li zaista u tome nešto ima, pa bi mogli ponuditi zajedničku suradnju. I tada je imao sa jednim znanstvenikom, Sar Bakerom, koji je vodio američki odjel za istraživanje i razvoj sastanak, gdje mu je potvrdio da NLO postoje, oni su realni, imaju razinu tajnosti 2 puta iznad hidrogenske bombe. Hidrogenska bomba eksplodirala inače 2 godine kasnije i vlada se trudi na veliki način pokušati duplicirati tu tehnologiju. Zapravo to i nije vlada, kao što ćemo vidjeti, jer današnji predsjednici biti vjerojatno nisu upoznati sa svom materijom NLO-a. Tako je. Smatra se da je negdje od Nixonove administracije otišlo u privatni sektor. Današnji analitičar Richard Dolan, što je saznao, astronaut Edgar Mitchell, koji je sa Stevenom Greerom imao 97. sastanak u Pentagonu na tu temu, gdje su admiralu, šefu Združenog obavještajnog osoblja, Wilsonu, čak mu je Greer dao kodne nekakve šifre tih Pentagon Special Access Projects koji imaju nadzor nad tim reverzibilnim inženjeringom, da pokuša ući u trag u tome. Kaže Wilson da na kraju nije mogao uspjeti jer je to na need to know basis, kako se kaže, znači na bazi dostupnosti znanja. Znači ako niste u tom setu ne možete o tome znati. Bio je jako isfrustriran. Mitchell o tome dosta priča. Šta se zbivalo sa Majestic 12, za kraj da još čujemo? Da, znači preko Kanade i preko Sar Bakera koji je još bio živ, taj dokument Wilberta Smitha o kojem se spominje, znači da Ameri zaista na tome nešto radi, je objavljen negdje u 80. godina. Onda su Stanton Friedman, Grant Cameron, William Steinman došli do Sarbakera koji je potvrdio da imao sam sastanak sa Smithom i imate jednu osobu koja je još živa i bila je zaista na tim sastancima u Wright Field, Dayton, Ohio. To je Eric Walker, predsjednik sveučilišta Pensilvanija. Onda su se oni skupili 5 negdje istraživača i zvali su ga iz raznih krajeva svijeta. Neki iz SAD-a, neki iz Kanade, neki iz Engleske. I tip je bio onak dosta arogantan, nije mogao poklopiti slušalicu, pa su ga dosta onako uvlačili u priče. I on je zaista potvrdio, postoje cijeli niz transkripata, to su ovako integralni materijali gdje kaže da, pa da, radi se na tome, to smo počeli od 50. Da, what's the big deal, čemu je fora, zašto je to tako sad vama to nešto. Pa kao to je najvažnija stvar u čovječanstvu, pa daj objavite, recite nešto više, ma pusti to NLO, ma to je ovako. Usputno nešto, mislim, što? Pa vidiš da svijet dalje ide, zašto te to zanima? Radi tamo svoj posao. I tako, to je dosta onako živciralo ekipu i onda bi njemu pukao film i onda bi prekinuo odnos nekim, onda bi letio novi. Gospodin Eric Walker, vi ste pravi znanstvenik, čuli smo za vas, svi imate znanje. Ja sam ovako malo više upoznao, ali bih htio nešto isto znati o tome. Da. Kontaktiramo sa njima, dobili smo neku tehnologiju, dok naravno opet ne bi pukao i taj odnos. I uglavnom to je ostalo zanimljivo da očito percepcija i informiranost stavlja jedan drugačiji odnos prema tim materijalima. Jer kao što Eric Walker kaže, zar bi trebali promijeniti cijelu regulaciju postupke zato što netko jednostavno želi znati. Ali kažem, to su zaista fascinantni ti transkripti telefonskih razgovora gdje on potvrđuje u stvari, eksplicitno da to postoji. Toliko za danas. U svakom slučaju, hvala Đulijanu na ovom iscrpnom vođenju kroz čudnovati pomalo zamršen svijet ufologije. Vrijeme za priču je prošlo, ali noć je tek na pola. Možete baciti koji put pogled prema gore. Ako nešto spazite, uvijek ne možete napisati, možda uđete u neku knjigu. U svom slučaju mi volimo čitati takva svjedočanstva. Ako ste pak odlučili ugasiti pogled, onda vam, Đulijan i ja, želimo samo laku noć.